Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Danas će biti jedna vrlo interesantna emisija za svih nas koji smo u stvari već pacijenti. To znači kad trebamo uslugu, obratiti se ili bilo koji proces u našem zdravstvenom stanju tražiti od svoga liječnika obiteljske medicine. Znam ja da smo mi uvijek liječnika obiteljske medicine identificirali kao prijateljem ili nekim članom naše obitelji, što bi u stvari po pravilu trebao biti i vjerojatno je bio prije jedno 20-30 godina, možda više nego danas, jer negdje se nešto, ja mislim da se negdje nešto pobrkalo. Pa danas isto tako teško možemo imati pravog liječnika obiteljske medicine, jer da li je to opterećenost, da li je to sustav zdravstveni, da li je to što se to desilo, da u stvari nemamo ni tu svu onu brigu koju smo prije imali zdravstvenu. Međutim, prije nego što predstavim svoga gosta, ja ću vam samo najaviti dvije, tri stvari koje su za vas vrlo interesantne, ali i za mene. A to je, vi znate, hiperaktivna djeca u Hrvatskoj. Danas je zapravo 24. do 39. imamo tjedan ADHD-a u Hrvatskoj i ono što je nama važno, u Zagrebu 3.10. će biti u srijedu u 19 sati u kliniki za dječje bolesti Klaićeva jedno predavanje koje drži njihov predsjednik Ferek Marko, koji je inače hiperaktivno dijete bio, pa danas ga baš slušam i kaže, ne znam više jesam ja bio hiperaktivan ili kako kod nas postoji zločesto dijete, a možda ipak treba na vrijeme detektirati da li je to vaše dijete zbilja zločesto ili ima problem u svom ponašanju prirodno stečen. Ali gledajte, nešto drugo ću vam reći. Na Trgu Francuske republike 11 imate tamo njihovu udrugu, nađite broj telefona, zovite ih i riješite problem ako imate dijete, a ne znate da je to ADHD ili samo zločesto dijete. Drugo, svjetski dan Alzheimerove bolesti. Evo danas počinju dani otvorenih vrata Hrvatske udruge za Alzheimer, a traje sve do 21.9. Ono što će vas možda zanimati je 23. rujna u nedjelju u parku Zrinjevac od 10 do 14 sati u sklopu manifestacije Dan gradske četvrti Donji grad. Predstavit će se i neke druge njihove udruge koje će im biti gosti. A u Bogovićevoj ulici 21. rujna, znači u petak, bit će kod skulpture Sunce u vremenu od 10 do 18 sati pokazat će udruga svoj rad i svoje aktivnosti. Vi svi znate da smo u tjednu Evropskom tjednu mobilnosti. Nemojte zaboraviti da danas možete do 17 sati doći u tramvaj ispred Tehničkog muzeja i vidjeti malo neke interesantne stvari koje bi vas zanimale. A ono što je još danas u srijedu, što je isto interesantno za vidjeti, to je od 18 sati u Gajevoj 27 za ZG forum. Možete napraviti anketno istraživanje, će se praviti prijedloga i stavova građana o pitanjima vezani za unapređenje mobilnosti. Kad vam to kažem, bit će ispitivanje građana. To znači, ako hoćete bolje i kvalitetnije živjeti, ako hoćete bolje i kvalitetnije se kretati, onda budite aktivni građani ovoga grada i dajte svoje primjedbe, dajte svoje prijedloge. Imate još jednu vrlo interesantnu stvar, ali baš ne znam da ćete stignuti. Nećete stignuti jer smo mi već počeli emisiju, ali zato ćete sutra u četvrtak otići isto kako izgleda moj grad. Likovne radionice na Zrinjevcu, gdje će djeca kreativno pokazati kako izgleda grad. Mogli bi to će na asfaltu biti možda i sve, pa cijele te asfalte analizirati da vidimo kako zbilja naša djeca doživljavaju ovaj grad. Da li je dobar, da li je kvalitetan i da li se mi možemo kretati prema pravom u pravom smjeru, bez poteškoća i doći do njega zdravo i kvalitetno. A ono što je jako lijepo, a što vam želim reći, je isto tako biciklistički informativni centar Tomašićeva 10. Tu možete sve doznati o načinu bicikliranja, o popravcima, o izmjeni bicikla. Dođite tamo, imate sve prijedloge. Normalno u petak vas zovem na stazu Bliznec, koja je posebna staza napravljena za osobe s invaliditetom. Dođite, odšećite se do vrha, a tamo ćemo vas čekati mi, Udruga za prevenciju prekomjerne težine. Izmjerit ćemo vam gustoću kostiju,
gustoću kostiju, izmjerit će vam težinu, tlak će vam izmjeriti, šećer, ali ono što je jako za vas interesantno i važno, imat ćete dvije nutricionistice koje će davati savjete o prehrani. Doktor Malnar, Mario, ja sam uzela malo više vremena nego što sam trebala, a nadam se da sam morala dati te, ne, nadam se, ja to hoću dati te informacije, ali nažalost bilo je dosta informacija koje sam morala pročitati. Evo, moj gost u današnjoj emisiji, znači odnos nas prema liječničko obiteljske medicine, odnos liječnika obiteljske medicine prema nama, kako mi taj odnos uopće možemo produbiti, boljim napraviti, poštivati više naše liječnike obiteljske medicine, možda mi mislimo da ih poštujemo dovoljno, ali se ćemo sad čuti iz prve ruke. Moj gost je dr. Mario Malnar, specijalist obiteljske medicine, predsjednik KOHOM-a, to ćete mi objasniti odmah šta je, i ono što je jako meni važno, potpredsjednik Hrvatske liječničke komore. Evo, dr. Malnar, mi smo se upoznali pre jedno 3-4 godine na jednom simpoziju, što je bilo da je bilo, ne znam što, pred jedno 4 godine. Onda sam vas doživjela kao vrlo rezolutnog čovjeka, čovjeka koji hoće nešto mijenjati i ne u svojoj profesiji, nego u odnosu prema toj profesiji, koji hoće to sve napraviti kvalitetnije i boljim. Pa evo, najprije mi objasnite šta je, i onda ste skoro malo poslije toga osnovali taj KOHOM. Aj, objasnite šta je KOHOM. KOHOM je kratica za koordinaciju Hrvatske obiteljske medicine. To je udruga profesionalaca liječnika koji su praktičari u obiteljskoj medicini u Hrvatskoj, koja se osnovala zato što smo došli u situaciju da nam je Ministarstvo zdravlja i HZZO u prijašnjoj vlasti, ministar Milinović i ostali, prijedio neke promjene koje su bile nespojive s našim načinom rada, plus financijske ustege i tako što šta je toga bilo, što bi nam je onako težak naš rad onemogućilo i napravilo još težim. S druge strane, u isto vrijeme se velik financijski teret počeo prebacivati na pacijente s kojima mi svakodnevno živimo i znamo u kakvim uvjetima rade i žive. Jednostavno vidjeli smo da netko u ovoj državi mora nešto reći za sve to, da se jednostavno ne poruši taj dio zdravstvenog sustava. Moj kolega iz režije želi nešto nama ili popraviti bubicu ili nešto, pa vas molim za jedan mali kratki prekid. Evo, zaboravio je uključiti bubicu, dobro, nema veze. Ja bih jako volila da mi objasnite šta je KOHOM. KOHOM je znači udruga obiteljskih liječnika, to je kratica od koordinacija Hrvatske obiteljske medicine. Nastala je zato što obiteljski liječnici i njihovi pacijenti su se jednostavno našli u jednom trenutku u vrlo teškoj situaciji, kako organizacijski, tako i financijski, i nismo bili zadovoljni dotadašnjim zastupanjem od strane drugih predstavnika koji su predstavljali naše zajedničke interese. Jednostavno smo onda počeli glasno artikulirati probleme koje imamo i organizirali smo se u udrugu, koja je od onda, moram priznati, jako puno napravila toga u zdravstvenom sustavu. Ako ništa drugo, kritički uvijek ukazala na probleme koji se događaju ili će se dogoditi ako se neke mjere provedu bez testiranja, bez toga da se pita i liječnike, i pacijente, i sestre, dakle sve sudionike u zdravstvu, a ne jednostrano glave reformirati kontinuirano. Kada vas slušam, tu prepoznajem i, ja bih rekla, intencije profesora ministra Ostojića, da on želi komunikaciju i pa prepoznajem da ne želi samo... Da, slažem se, apsolutno. Da. Ja mislim da smo... Bio bi red da smo prošli ono vrijeme kad je jedna osoba mislila da sve zna za svaki dio sustava, da pače. Jedna osoba koja i misli da zna nešto u nekom dijelu sustava, uvijek treba to što misli dati na uvid, kako se kaže, peer review, znači review analizi ljudi, stručnjaka iz tog istog područja, pa da damo još bolje rješenje, još bolje varijacije tog rješenja koje će svima doprinijeti. A ono što smo mi do sad, nažalost, u zadnjih, kad je bio ministar Milinović, to mi smo jednostavno prolazili kroz jedan period eksperimentiranja sa zdravstvenim sustavom koje smo mi iz prve ruke, obzirom da obiteljski liječnici stvarno najbolje vide kako funkcionira u globalu sustav zdravstvene zaštite i kako se on odnosi prema samom pacijentu, jer svi pacijenti prolaze kroz naše, rekao bi, ruke i dolaze opet nama.
Vidjeli smo kako to funkcionira, nismo bili jako zadovoljni, zato smo u stvari krenuli s time da pokušamo nešto promijeniti. Dobro. Ja molim moju režiju da ukopča telefone naše, informativne telefone na koje se mogu gledatelji javiti. Mi ćemo imati puno pitanja za doktora Malnara, pitanja koja ja isto kao pacijentica mogu postaviti. Ja ću krenuti, ali za jedno 10 minuta, 15 možete slobodno, ali vas molim, vas držite se teme, jer ne možemo dijagnosticirati ništa, ali možemo doznati one stvari što nas smetaju zapravo. Što pacijent dolazi i ne zna, zapravo mi smo, kad smo pacijenti, mi smo vrlo u tom trenu, vrlo senzibilni, osjetljivi, povredljivi, sve to možemo reći, pa nam se čini... Mislimo da nam je naš problem važniji od svih drugih. Je, nažalost. Kucamo na vrata, lomimo se da dođemo što prije. Kad dođemo unutra, htjeli bi s vama ostati pola sata i nije nas više briga za ove koji čekaju. Kako vi to sve rješavate? Pa to je jedna od... komunikacija jedna, teška. Na mom postdiplomskom u obiteljskoj medicini bila je jedna jako lijepi seminar u kojem smo pričali u stvari o liječniku kao lijeku. Gdje je riječ koju liječnik ima za svojeg pacijenta i svojeg suradnika u liječenju. Ja nikad neću niti mislim da treba zastupati onu sintagmu da liječnik je neko ko diktira pacijentu kako da se ponaša i što da pije od lijeku, a da bi mu bilo bolje. Oni zajednički idu u nešto što se zove liječenje i ako nemate zajedničkog i povjerenja i suradnje i jasnog i nedvosmislenog iznošenja problema koji mogu uvijek nastupiti koji nastupaju, onda liječenje neće biti uspješno i možemo se svi pozdraviti s time. Uspješnog liječenja bez povjerenja između liječnika i pacijenta i bez otvorenosti i suradnje nema. Mislim da smo prošli ono vrijeme kad su liječnici bili neki koji su diktirali nešto, a pacijenti oni koji moraju šutiti i slušati. Ja pozivam sve liječnike, gdje god da se nađu u zdravstvenom sustavu, uvijek pitajte. Ako vam nešto nije jasno, pitajte. Nakon vizite vas neko nije pitao ili vam objasnio kud idete na pretrage, pitajte. Imate pravo, imate dužnost zbog sebe pitati. Nemojte doći kod obiteljskog liječnika nakon bolničkog liječenja ili liječenja u lječilištu da vam on onda protumači šta se s vama tamo događalo. To zaista nema smisla. Ja? Ali Sonja, ja bi vas ako mogu prekinuo nešto na početku što ste rekli. Obiteljski liječnik nekad je bio prijatelj i dio obitelji. Postoji velika razlika u pojedinim dijelovima Hrvatske. Jedan grad Zagreb koji je izuzetno urbana sredina, koja je jako gusto naseljena, gdje su timovi obiteljske medicine izrazito prenapučeni, što znate i sami, dostupnost liječnika smanjuje na jedan minimum minimuma. Ja mislim da je u prosjeku sada 3 minute po pacijentu. Upravo ćemo. Katastrofa. Ja bih jako rado hoću reći da je to jedna velika, velika razlika u odnosu na ruralne sredine. Čak i one koje su isto napučene ruralne sredine, ali su pacijenti ipak ograničeni u dostupnosti zdravstvene skrbi i se više oslanjaju na obiteljskog liječnika, što po nekim znanstvenim radovima je to brojnim. Barbara Starfield, koja je nažalost preminula prošle godine, koja je bila jedan od vodećih istraživača u primarnoj zaštiti, koja je davno dokazala da je u stvari najbolja oslonjenost na stručnog i kompetentnog obiteljskog liječnika. Jer niti jedan dio sustava zdravstva ne može objediniti zdravstvenu zaštitu nad pacijentom i dati mu najbolje rješenje nego što to može obiteljski liječnik. Nažalost, u Hrvatskoj, pogotovo u urbanim sredinama, ta cijela zdravstvena zaštita je toliko mikronizirana da mi danas imamo u Zagrebu epidemiju gripe koja se liječi na Franu Mihaljeviću. Što je užasno skupo, apsolutno nepotrebno. Što bi vi nama... Na primjer. Da, ali sada ste dotakli jedan veliki problem unutra. Koji ima jednostavno rješenje. Da, ali... Evo, rješenje. Vrlo jednostavno rješenje. Jedan liječnik ima 3000 pacijenata. Nema 3000. Evo, ja sad, kako dosta komuniciram i s vašim kolegama novinarima i tako poznatim ljudima, relativno često me zovu iz Zagreba ljudi koji su se ili doselili ili ovdje rade i treba im obiteljski liječnik. I kažu da već tjednima traže obiteljskog liječnika, da su svi prepunjeni u Zagrebu. Koga bi mi preporučio da se upišeš? Ja kažem, ja ti ne mogu jednostavno nikoga preporučiti jer je sve puno po Zagrebu, odnosno neki kvartovi koji su malo naseljeni imaju još nešto mjesta u ambulantama i onda se dogodi da neko bi išao eventualno iz Dubrave na Stenjevec ili ne znam, skroz drugi dio grada, što nema smisla. Ono što mi sad trenutno imamo u gusto naseljenim sredinama, timove obiteljske medicine koji imaju 2100 i više pacijenata po liječniku. U ruralnim sredinama nešto manje, ali su izrazito starije populacije i češće koriste usluge obiteljskih doktora. Sve to rezultira time da mi danas imamo prestrašan i porazan prosjek. Neću reći prosjek, ali često dolaske u ambulantu od 70 do 100 slučajeva dnevno.
Nama su poznati ponedjeljci, jel? Mi se bojimo ponedjeljaka, jel tada kao da je nastupio smak svijeta, ali ću reći konkretno, imam nekoliko kolega u Zagrebu koji mi redovito malo pošalju koliko su ponedjeljkom imali pacijenata. Tijekom ljeta kad se očekuje nešto manje pacijenata, kolega jedan u Zagrebu je imao u jednom danu u ponedjeljku 146 pacijenata u tom danu. Dakle, nemojte misliti da su to sve bili pregledi, to bi nemoguće bilo u obliku pregleda sve napraviti. Ali kad zbrojite da je 30% bilo telefonskih konzultacija, da je 30% bilo konzultacija u ambulanti, savjeta na bilo koji način koji isto uzmu vremena, ostalo su bili pregledi, bilo prvi, bilo kontrolni, ali to je nešto što je na duže staze nemoguće izdržati. Mi smo sad, obiteljska medicina u Hrvatskoj je gotovo cijela takva. Mi smo sad u situaciji da smo mi auto koji nije servisiran već 2-3 godine, a vozi 180 kontinuirano. Što to znači servisiran? To znači da jednostavno ne stignemo se odmoriti, da nemamo pravo na bolovanje, da financijski u mnogo uvjeta nismo stimulirani, da se ne stimulira rad i izvrsnost, nego po komunističkom sistemu svima manje više jednako. Jesu varijante po broju pacijenata, ali ne analizira se kvaliteta i opseg rada, ne stimulira se to, a općenito smo izrazito administrativno i dalje unatoč obećanjima opterećeni. Mi imamo timove od jedne sestre i jednog doktora. Po cijeloj Europi standard vam je 20 do 30 pacijenata u danu, radi se od 9 do 5 recimo. Imaju barem dvoje administratora, imaju dve ili više sestara. Terenske sestre rade po terenu, uz to pomažu i ambulanti. Više sestre što je kod nas patronaža su dijelovi timova obiteljske medicine i rade zajednički, a ne odvojeno kao dijelovi sustava. To je sad Slovenija nedavno prepoznala i ona priključuje patronažnu službu obiteljskim timovima. Ja se nadam da će se to pokazati vrlo dobro i da će i kod nas do toga doći jednog dana. Ali hoću reći, mi smo, premalo nas je u Hrvatskoj sad nekih 2200-2250. Prije nekih 15 godina nas je bilo 3000 ambulanti, a zahtjevi pacijenata su bili daleko manji. Zašto je to tako? Općenito, manjak je liječnik. Otišli su u mirovinu i masovno odlaze sve više. A osim što je manjak općenito liječnika u cijelom sustavu zdravstva, ja mislim da je u obiteljskoj ipak najveći manjak. Ono što je najveći problem što obiteljska medicina izrazito težak i naporan posao, pogotovo van urbanih sredina, i drugo što je najmanje atraktivna. A vidite, znači, u narodu postoji jedno mišljenje da liječnik obiteljske medicine ne radi puno. Ja vam moram reći što je taj dojam. Možete reći vi kad dolazite iz Zagreba. Vi dođete kod mene ili u neku drugu ruralnu ambulantu i budite tjedan dana u ambulanti pa ćete vidjeti što se radi. Ne, nisam to mislila reći. Možda i ovdje ima. Ne prepoznaju se poslovi koje doktor obiteljske medicine radi. U tome je problem. Da, ali gledajte, doktor Malnar, kad dođete tamo doktoru, zašto ima to mišljenje? Sad ću vam reći zašto, jer sam malo ispitala. Kada vi sa mnom pričate 3 minute u ambulanti ili 4, onda ja imam dojam da se vi, nije vas uopće briga za mene, vi meni ne slušate, vi ste non stop u kompjuteru. Evo, možda će nam se neko javiti. To je sve koji apsolutno točno. Ali to čovjek u tom trenu kad traži pomoć. Naravno. Međutim, ja sad hoću to malo izokrenuti. To znači na ovaj način. Da li mi dolazimo, bud zašto, kod vas, maltretirati vas? Postoje određene grupe pacijenata koje dolaze bez veze, bez razloga. Iako nikad ne postoji dolazak pacijentu ili vrlo rijetko postoji bez razloga. Dobro. Jedan razlog koji čovjeka tišti, a tiče se njegovog zdravlja, je razlog za dolazak. Dobro, jel? Ali ono što se nama, koliko ja vidim iz svog dijela sustava i razgovorom s kolegama, događa se to da brojni dijelovi zdravstvenog i socijalnog sustava, dakle i mirovinskog, socijalna pomoć i ostalo, ne funkcioniraju ili nisu lako dostupni, a mi jesmo, i onda pacijenti se obraćaju nama jer više ne znaju kome ili ne znaju kako ostvariti neka prava. Isto tako postoje brojni zdravstveni savjeti koje mi dijelimo, a koje jednostavno oni nemaju na jednostavan način gdje drugdje dobiti. I to je razumljivo, ali postoje isto naravno situacije gdje je to posve nepotrebno, često se ponavlja jedno te isto i slično, a ima uvijek i zlouporaba u sustavu, kao što znate na svakom dijelu. Jel? Dobro. Ali postoji nepotrebni dolazak pacijenata. Evo, mi bi oba dva mogli iz ove dvije stolice apelirati na naše pacijente da zaista, evo, probajmo i mi pomoći u sustavu u kojem živimo.
ja bih rekla, u sustavu u kojem živimo, ako nema neka tolerantnost, ako nema neka suradnja o kojoj smo i govorili, taj dvosmjerni put, onda zaista, ako samo vidite sebe i svoj problem, zaista samo doprinosimo većem opterećenju nečega, nekog mjesta gdje se ne može očekivati čudo. Ali kad smo već kod vas, evo, dragi gledatelji, vi znate mene, ja bi uvijek htjela svi zaštititi, a ne mogu ni sebe. I nastojim s mojoj doktorici ići što manje. Zaista znam da je preopterećena, ali isto tako moram reći da nešto ovog ljeta sam posebno primijetila, jer sam bila malo, imala druge probleme zdravstvene. Kad su godišnji odmori i tako dalje, čini mi se da to nije u redu da vi nemate u svom vremenu zamjenu neku, nego da vi morate se sa svojim partnerom koji ovdje dijeli ambulantu promijeniti i samo se radi jedna smjena. Znači, ne daj Bože, ljeti zbilja može biti to grozno kao zdravstvena usluga. To treba pogledati s više strana. Po Europi nemate obiteljsku medicinu koja radi non stop. Kod nas se radi u dvije smjene u principu i gotovo uvijek na jednom širem području postoji neko ko radi popodne. Inače, pacijenti koji imaju osiguranje HZZO-a po ugovorima koje mi svi imamo, za određena hitna i poluhitna stanja mogu se uvijek obratiti bilo kojem službućem obiteljskom liječniku. Znači, u slučaju temperature, krvarenja, neke ozljede, nekog jako bolnog stanja, to su stvari kad se može. Ali se ne može ići pitati, joj, nestalo mi je oksazepam, ili možete vi propiti. Iako pacijenti to ne znaju. To je jedna stvar. Druga stvar, treba znati da obiteljska medicina ne pokriva hitna stanja. U slučaju hitnosti postoji hitna služba koja je ustrojena u cijeloj Hrvatskoj i koju pacijent ima dostupan preko telefonskog poziva ili hitnih ambulanti koje, nadam se, nisu zatvorili. Ono što su ljudi naučili je ono da im doktor obiteljski bude jako često nekad i predostupan. Činjenica je da mi danas kad hoćemo na bolovanje ili na godišnji otići, mi jednostavno ne možemo naći zamjenu. U cijeloj Hrvatskoj na birovu imate možda 20 liječnika sa licencom koji neće doći raditi u moje Retkovce u Slavoniju. Znate? U Slavoniji nema nikog na birovu od liječnika. Specijalizacije kad se raspišu po bolničkim sustavima, oni pokupe sve studente koji su završili staž i licencu dobili i jednostavno nama u obiteljskoj medicini apsolutno niko ne ostane, ili vrlo rijetki entuzijasti ili neko ko zaista taj tren nije mogao negdje dobiti specijalizaciju. To je ono što ja govorim o manjku liječnika i što liječnička komora već govori više od 5 godina. Izrazito je teška situacija i varaju se oni koji misle da ulaskom u Europsku uniju ćemo mi biti jako atraktivni, da nama iz nekih zemalja dolaze ljudi i rade u Hrvatskoj. To će biti, bit će pojedinačnih slučajeva, ali ja mislim da ćemo mi više puno izgubiti nego što ćemo dobiti. Jedini, ono što sam ja rekao da je jednostavno rješenje, mi i ono što ste vi rekli da možda manje koristimo usluge obiteljskog liječnika u smislu savjeta, jer usluga koja je potrebna, ona je zaista onda potrebna, nego savjete obiteljskog liječnika ili konzultacije, to sve neće pomoći cijeloj ovoj situaciji. Jedina pomoć ovoj situaciji je da ministarstvo i HZZO kažu obiteljski liječnici ne smiju imati standard do 1700 pacijenata. Ako želimo da obiteljska medicina ima 10 minuta po pacijentu i da može više postupaka s njima raditi kvalitetno, mi moramo reći da taj standard mora biti 1100 ili 1200 ili 1300 pacijenata, da ne može imati maksimalne timove od 2100 pacijenata, nego 1500 pacijenata, da moramo stimulirati barem još otvaranje novih ili dolazak 500 liječnika u obiteljsku medicinu, stimulirati. Kako se danas može stimulirati? Dajte im dobre uvjete rada, smanjite administraciju, dajte da radimo medicinu i platite adekvatno, a ne da koeficijent po kolektivnom ugovoru bude manji od ložača u bolnici. Hoću vam reći da postoje mogućnosti, treba imati volje i po meni mislim da ministarstvo treba prepoznati koji dijelovi sustava su u kritičnoj fazi, tako da nemamo obiteljsku koja je auto koji vozi 180 na sat i pri prvoj krivini će izletit, jer to će se dogoditi, događa se, nego da imamo obiteljsku koja će moći ovaj tranzicijski teret u krizi cijelog zdravstvenog sustava što bolje amortizirati i riješiti što više problema naših pacijenta. Evo, javit ćemo se na jedan telefon. Poštovani gledatelji, izvolite, recite. Halo? Izvolite. Halo? Da, da. Dobar dan želim. Halo? Dobar dan. Čujete me? Da, da, čujemo, izvolite. Halo, htjela bih reći gospodinu Malanu ovako. Otkad je... Halo? Da, da, reći. Vi samo pričajte. A dobro, mislila sam da je još netko na liniji. Otkad su došli ti kompjuteri, to naši liječnici, opće medicine, svaka njima čast. Ne mogu, nemam prigovora, ja općenito osobno.
I u 2-3 navrata kad sam došla kod moje liječnice, po 5 minuta nisam tražila ni 10 uputnica, ni 10 recepata. 2-3 recepta, trebam nazovem telefonom, doviđenja. Ali više se gleda one prokleti, kad moram reći oprostite na izrazu, kompjuter, nego mene osobno. Gospođo draga, dođem, ja se apsolutno slažem. Doma, samo malo, dozvolite, lijepo vas molim, dozvolite. Evo. I kad dođem kući, čak sam u 2 navrata se nazvala moju liječnicu i zahvalila sam joj se od srca za 5 minuta, samo 5 lijepe riječi. Nama starim ljudima drugo ništa ne treba, pa se ima na svakakvi. Evo. Ja sam takva i od srca vam hvala, lijepi pozdrav. Draga gospođo, apsolutno se slažem. Reću vam u jednoj rečenici šta sam vidio van Hrvatske. Obiteljski liječnik koji ima zaposlen 2 administratora i 3 sestre u svom timu, koji ide iz ambulante u ambulantu i pregleda pacijente i diktira nalaz, terapiju, doznake, upute za dijetu, diktira svojem administratoru ili višoj sestri koja je na trijaži i on ide i razgovara s pacijentom i pregledava pacijenta i ide do sljedećeg pacijenta. Ne tipka ništa u kompjuter. Mi to sve možemo, ali nam treba ljudi. Mi radimo kompletnu administraciju za HZZO. Mi smo sad oni šalterski djelatnici koje je HZZO nekad imao na šalterima. To su vaši obiteljski liječnici i njihove medicinske sestre u timu. Nama treba još neko zaposlen koji bi preuzeo taj dio administracije koji treba apsolutno pojednostaviti. Evo. Ja bi bio najsretniji da mogu raditi i malu kirurgiju i sve ostalo i da ne vidim više kompjuter, da gledam u oči pacijenta i s njim pričam. To je onaj problem uopće u komunikaciji o kojoj sam ja rekla prije. Komunikacija je zapravo na vrlo niskim granama kod nas. I ide sve niže. I čini mi se, bojim se. Ali gospođa je apsolutno u pravu i mislim da ovo što ona rekla... I mi svi se slažemo s tim. 80% pacijenata smeta. Gledamo u televizor umjesto u kompjuter, umjesto u njega. Da. Jer mi u to vrijeme od 3 i 5 minuta mi moramo popuniti za HZZO 10 podataka koje ne možemo ni sestra, niko nego mi, nažalost. Ali, znači, s gospođom se slažem. Vas, gospođo, zaista razumijem. Nemojte se zvati starom jer vam je glas krasan, još ste vi mlada žena. Samo vi ustrajte u svojim pravima. Ali, ajmo na ova prava. Često puta danas se govori o pravima pacijenata. I ja mislim da su ona dignuta na neki nivo koji nije racionalan. Točno, apsolutno. Molim lijepo, ja sam pacijent, baš. Vi meni recite, kad vama kaže Zakon o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju, kaže da pacijent ima sva moguća prava u primarnoj zaštiti, sva moguća prava u bolničkoj zaštiti, praktički pravo na sve potrebno liječenje u bilo kojem dijelu zdravstvene zaštite. A onda dođemo do toga da za jednog mladog čovjeka kojeg je uklještilo u leđima i na klasičnu parenteralnu, znači injekcije i tablete, terapiju, taj išijas ne popušta, a on je fizički radnik i mora raditi, jer ako dobije otkaz kad se vraća iz bolovanja, hrani cijelu obitelj. Dakle, on čeka na pregled fizijatra i fizikalnu terapiju mjesec, dva, tri. Tako je. O čemu pričamo? Tako. Njemu će za 15 dana nakon terapije, ove peroralne ili injekcijske, samo od sebe se smanjiti problem sa išijasom. Dok on dođe na red, to će već stara pjesma biti. I ono što recimo po meni je jedan ideal, bi bio za takva bolna stanja da u ambulanti obiteljskog liječnika skup sa terapijom krene sa osnovnim terapijskim metodama fizikalne terapije da se smanji ta bol, da se riješi stanje. Naravno, ako je nešto komplicirano, to će se kasnije obrađivati. Ali ako nije, da što prije bude riješen. Kako je to onda pravo na fizikalnu terapiju kad ga on nekim centrima ostvaruje za 3 mjeseca? Kako je to pravo na rehabilitaciju ako tek za godinu dana dođeš na red? Kako je to pravo na stent? Ako kažu mi Dubravi damo 6 stentova dnevno maksimum. Znači, Hrvati imate pravo na 6 infarkta u tom danu, naprijed u okolici Dubrave. Svaćate me, to, ja bi rađe bio pristaša one klasične knjigovodstvene kasice. Toliko imamo novaca, pa idemo reći. Imaš pravo na ovoliko posjeta kod ovoga, ovoliko konzilijarnih pregleda kod specijalista u godini dana, ovoliko ovoga, ovoliko onoga. Pa onda da se može i pratiti ko koliko traži. Pa makar i bile neke sitne doplate, ja vjerujem da bi naš narod sretniji bio da ima pravo na nešto što može ostvariti, nego da ima na pravo na vrapca, na goluba na grani. Da, ali upravo smo kod te teme, koju sam ja htjela malo drugačije zaokrenuti, ali vi ste me u drugom smjeru uputili, taj osjećaj da imam pravo na sve i nisam dovoljno dobro educirana što su prava, a što su obveze pacijenta, tu bi se trebala jako distinkcija napraviti, da čovjek zbilja misli da nema pravo
iziskivati nešto što nije u mogućnosti sustav dati. I onda dolazi do ovoga. To sam mislila, da mora se nas naučiti na naše obveze. Ko nas može naučiti to? Pa evo, ne znam kako bi vam to rekla. To bi trebalo, jednom je profesor Miličić ovdje bio, pa kad je rekao da o kardiovaskularnim bolesnicima i tako dalje, trebao bi zbilja biti obiteljska edukacija. U obitelji gdje vi vidite da postoji neki rizik, recimo on je to samo u vezi kardiološke stvari govorio, da treba mu se zaista uputiti neko u obitelj, da se svi nauče s tim živjeti, da se nauče ponašati, da se ovo. Tu bi trebalo možda, evo ja... Mi imamo u sustavu onog ko to može napraviti. Patronažna sestra i tim obiteljskog liječnika to svakodnevno i rade, ali nemaju vremena. Sve se vraća na to. Opet se svodi na vrijeme. Dajte nam, stvorite vrijeme. Pomozite nam da imamo vrijeme, mi ćemo to napraviti. To nije problem. Ali još jedno, samo da oprostite, Sonja, ono što mislim da je bitno. Mi smo bili do sad u ovih 10 godina koliko ja radim u zdravstvenom sustavu kao obiteljski liječnik, malo manje od 10 godina, imali smo nekoliko primjera gdje je HZZO ili država pokušavala učiti pacijente njihovim pravima i obvezama. Nažalost, to ili bude u obliku tiskanog letka ili tiskane knjižice, od toga nikakve koristi. Dok mi na ovakvim emisijama, na radiju i televiziji koji su najgledaniji, nećemo imati jedne kratke, informativne ili spotove. 3 minute doktorica iz Ivankova grebe pušionicu i kaže ovo su vaša pluća jer još pušite. Da. To će veći učinak imati nego ona upozorenja na kutijama cigareta i da se stavi samo prije španjolskih sapunica i da vidiš. Učinak će biti veliki. Da. Zašto mi to nemamo? Ja mi zato nemamo što je jako puno materializirano sve, profitabilno. Sve se u profit pretvorilo. Znam, ali evo ja nudim i brojni obiteljski liječnici bi htjeli pomoć zdravstvenom sustavu i našoj populaciji, dali bi savjete, sudjelovali bi u izradi svega toga. Ali pitajte nas. Da. Nas niko ništa ne pita, provode se neke, izmišljaju neke mjere i onda na kraju nemamo rezultata. Ali ima još, sad baš ćemo reći, koliko ste već preopterećeni iz prošlih godina, iz ove, vama je još sada datom da vadite krv u ambulanti. Točno, što ne možemo svi raditi, to je besmisleno. Imate laboratorij vrata do da ja vadim krvi i 10 pacijenata u to vrijeme ne pregledam. Što mislite, što je to... Kako je to potaknuto? Zašto je to potaknuto? Jer dobro ste sad rekli, umjesto da se patite s tom krvi vaša sestra... Ne, nije to problem nama nekad. Ne, pa znam ja da nije. Evo, recimo, ja sam seoska ambulanta i sada ja jednom u 2 tjedna vadim krv, organiziram ujutro i dogovorim slabosom da dođe pokupiti nalaze i nosi. To je zgodno, korisno, pristupačno. Mogu si organizirati posao i tako. Ali kad bi ja morao svaki dan to raditi, prvo ni labos ne može to organizirati. Drugo, i sada imamo probleme s nekim uzorcima, recimo za PV i INR i za kali u serumu, kao i trombociti i nekad krvna slika, imamo loše rezultate. Loši rezultati koji se uglavnom mogu protumačiti time da je preveliko vrijeme od uzimanja uzorka ili nedovoljno dobro uzeti uzorak u odnosu na vrijeme analize. A zašto je do toga došlo? Do toga je došlo, s jedne strane politika je htjela nešto pokazati, kad nažalost nije drugih rezultata imala, nešto pokazati pacijentima kao dostupnost, a šta su napravili, stvari su smanjili dostupnost, jer prvo vrijeme nije ni bilo da se dobije laboratorijski nalaz kompjuterom nazad. Drugo vrijeme, sad mnogi laboratoriji su odbili uzimati krv pacijentima, jer su rekli imate svog obiteljskog, dogovorite se. A bilo je situacija da doktor jednom tjedno vadi jer ne može drugačije se organizirati i u ostale dane bi labos morao. Glavni interes, nažalost, u tome je opet bio jedan prozaičan, a to su laboratoriji. Biokemijska komora je tražila da se to prebaci kao posao na nas. Mi smo rekli da to treba biti samo kao mogućnost i da će svi ambulante i timovi to provoditi u onom opsegu i onim načinima na kojima im je to primjereno i moguće napraviti. Da ne treba nikoga forsirati jer ćemo imati kontraefekt. I imamo kontraefekt. Ova zdravstvena administracija je otvorila i napravila jedan malo stimulativniji model za vađenje krvi, ali dan danas mi i dalje imamo često loše rezultate. Mislim da bi bolje rješenje bilo da su se organizirali laboratoriji, da po pojedinim punktovima šalje tog laboranta i da on uzima krv, uzorke biološke i da ih transportira. Mi dan danas unutar tih oduzimanja krvi kao bioloških uzoraka ne bi smjeli uopće urin uzimati i transportirati. Nego taj pacijent, ja ću mu uzeti krv, pripremi, doći će laborant, a on mora laboranta moriti da njegovu epruvetu s urinom ili odne sam urin na analizu. Ali samo još vezano za to bih vam rekao, recite mi koji je smisao uopće da postoje laboratorij u primarnoj zaštiti ako se transportiraju uzorci? Ne znam ja. Jer ako se transportiraju uzorci, može se direktno u bolnički labor. Ne znam ja, možda zna ovaj gledatelj koji nas zove. Poštovanje. Evo, malo smo čekali, ali nije nam žao.
Ovako, želim kao prvo zahvaliti svim doktorima obiteljske medicine na njihovoj požrtvovnosti. Hvala. U svome radu, jer stvarno u ovoj nemogućnosti koju je pred njih postavio zakon takav kakav jest i regule ponašanja, mislim da daju maksimum od sebe. No međutim, s druge strane, želim apelirati na ministra zdravstva koji traži kako uštediti novac u zdravstvu. Mislim da pacijenti bi tu mogli jako puno pomoći, da bi se trebao nekakav forum otvoriti gdje bi na temelju iskustava koje pacijent ima u svom liječenju u stvari vidjeli gdje su te uštede, gdje ih je potrebno napraviti. Konkretno imam slučaj gdje se na operaciju trebalo čekati godinu i pol, što je sramota, radi se o nesreći na radu. Zakon je limitirao, dakle, 3 godine bolovanja, što je isto van pameti s obzirom na vrstu ozljede, a s druge strane štedi se, dakle, na primarnoj medicini koja je osnov za sve. Ako taj liječnik ima vremena porazgovarati sa svojim pacijentom, dobiti jedan kompletan uvid, neće biti potrebne niti te diagnostičke mnoge pretrage koje strahovito puno koštaju, niti puno tih stvari ako ima vremena sa čovjekom porazgovarati. S druge strane, sramotno je da svi liječnici obiteljske medicine rade za tako malu plaću, pretpostavljam otprilike kolika im je, koliko se priča, jer jedan komercijalista sa završenom nekakvom srednjom komercijalnom školom radi kao trgovački putnik i zaradi 2 puta doktorsku plaću. Dakle, dokud smo to došli, profesori se bune, nastavnici se bune za svoje plaće, pa liječnik nema u obiteljskoj medicini ništa veću plaću od bilo kojega profesora srednje škole. Da ne kažem da je profesor srednje škole gotovo 2 mjeseca na godišnjem odmoru, što liječnik si ne može priuštiti. Dakle, sve su to nelogičnosti i ja se divim tim ljudima da uopće ostaju u tom poslu, da ne odu raditi za nekakve farmaceutske tvrtke gdje će mjesečno zaraditi barem 20.000 kuna neto plaće. Eto, pa bi željela da u stvari apelira se na ministarstvo i na hrvatsku javnost da pokrene jedan forum gdje bi pacijenti u biti pomogli tom ministarstvu doktora Ostojića da u stvari napravi nešto i za te liječnike. Jer ako pogledamo plaću liječnika koja je u Europi i koja je kod nas i što radi liječnik obiteljske medicine u Europi, a što radi u Hrvatskoj, to je stvarno sramotno za tu struku, sramotno za 6 godina studija plus specijalizacija i sramotno za odgovornost koju taj doktor ima. Eto, samo toliko. Ja bi, Sonja, ako mogu samo kratko ću reći. A ja bi se najprej gospođi zahvalila na ovoj sjajnoj analizi, sjajnom prijedlogu i mogu vam reći, oduševljena sam da nas svi slušate vrlo pametni i vrlo, vrlo željni nekih promjena za kvalitetu svoje zdravstvene usluge. Mene bi sramota bilo reći da mi nemamo za hrvatske prilike dobre plaće. Mi imamo dobre plaće za ovaj jadan narod u kojem trenutku sad živi. Ja živim sa ljudima na selu od kojih u mojih 1650 pacijenata koji su se za mene opredijelili ima samo 350 aktivnih osiguranika, što znači koji su zaposleni, od kojih mnogi ni plaće ne dobivaju. Moja plaća, dakle plaća doktora unutar doma zdravlja, ne, ja bih to htio reći, je od 6.000 kuna do negdje 7.500. Moja plaća kao privatnika obiteljske medicine je uglavnom oko 7.000 kuna. Moram vam tu se složiti sa više sa gospođom nego s vama, doktor Malnar. Ok, ja kažem da je to za naše prilike nije dovoljno za našu struku i nije dovoljno za ono što trebamo raditi, ali kažem, velik broj obiteljskih liječnika ne bi se na to požalio, nego bi htio raditi više medicine, manje administracije, imati vremena sa vama ko pacijentom popričati. I gledajte, ja da imam 25 minuta za pacijenta koji dođe i koji planira godinu i pol čekat na operaciju zbog ozljede na radu. Možda bi mogao nazvat nekog od kolega sa klinike, porazgovarati s njim kroz 50 minuta ili s nekom dijagnostikom, proba dogovoriti nešto ranije da se stvari riješe i pomoći tom pacijentu na jedan, drugi, treći način. Ako niš drugo, stvarno porazgovarati i riječima, podijeliti s njim što znam o svojoj medicini i o našem zdravstvenom sustavu da mu pomognem. Dakle, ima puno stvari osim novca koje bi doprinijele boljem i kvalitetnijem i bržem funkcioniranju unutar primarne zdravstvene zaštite. Ali ono što je gospođa rekla, pacijenti i obiteljski liječnici, ja mislim, najbolje mogu pomoći i u uštedama u sustavu. I ja imam jedan veliki prigovor, povjerenstvo za lijekove HZZO-a.
je povjerenstvo koje određuje pod kojim uvjetima će se koji lijekovi plaćati na listi lijekova. I tu nema ni jednog obiteljskog liječnika. Upravo sad ćemo o lijekovima malo. Ja bih voljela da vi mene iskrenete. Naravno, ukoliko ja ne pogodim pitanje ili nešto. Jer sigurno da ste vi puno bolje poznajete problem nego što ga ja ga poznam samo iz svoje kože i malo što pričam sa ljudima koji mi se obraćaju. I to je odlična perspektiva. Pa dobro, ali ipak. Ja bih sad o tim... Ne, već kad smo kod ovoga doći teško do liječnika, specijaliste, doći teško do operacije, doći teško... Pardon, specijaliste mislite bolničkog specijalista. Ali mi u obiteljskoj smo isto specijalisti. Ali recimo bolničkoga, recimo nešto me počelo mučiti, vi ste napravili ispitivanja koja su vama dostupna i morate me zbilja nekom kardiologu poslati ili nekom drugom neurologu ili nešto. Ja nazovem i on kaže za dva mjeseca ste na redu, a ja sad imam te probleme. Sad gledajte, što Sonja, tu raditi? Mi u obiteljskoj medicini zaista mogu reći da imamo jako odriješene ruke u zdravstvenom sustavu u smislu da možemo pomoći pacijentu na brojne načine, ako ništa drugo, uputiti ga na adekvatno mjesto u što hitnijem roku. Ali šta se sad događa? Dakle, vi meni dođete i mi napravimo, recimo imate nekakav pritisak u prsima. I ja sad vama napravim EKG, pregledam vas kompletno, porazgovaram znajući vas od prije i vaše navike i sve ostalo, znam kojem ste kardiovaskularnom riziku, da li pušite ili ne i slično, kako stresno živite i sve ostalo. Eventualno ako imam ultrazvuk možemo napraviti nešto još od dijagnostike. Izmjerimo tlak, vidimo u principu da li zaista tu postoji nekakva sumnja na neko ozbiljnije zbivanje ili ne. E sad, ono što je biti funkcije u stvari obiteljskog liječnika je da adekvatno na osnovu onoga čega ima i s čim raspolaže, to su uglavnom dvije ruke, pa nešto pameti bi rekao, i ono minimum dijagnostike koju smo sami od svojih plaća kupili da imamo, jer nam niko to ne kupuje, za razliku od drugih dijelova sustava gdje drugi kupuju dijagnostiku. Mi, nažalost, 60% ambulanti u Hrvatskoj ni nema EKG, šta da vam kažem. Upravo sam to, ali neću. I sad gledajte, i ja sad mogu procijeniti da je vaše stanje, imam osjećaj, znam vas sve dobro, nećete mi doći za bez veze, zaista ne vidim vas nego kad treba, uzimate svoju kroničnu terapiju, kulturni ste, možemo, imamo jedan transfer, dobar odnos koji od povjerenja i možemo se povjeriti jednom drugome za takve probleme. I ja procjenjujem da je to kod vas ozbiljan problem. Ja ću napisati uputnicu ili za bolničko liječenje, ako smatram da zaista vas treba staviti u bolnicu i obraditi, ili na pregled internisti kardiologu, ali ću naznačiti hitno. Što se nama dogodilo nakon takve opcije? Nama se dogodilo da nama dolaze pacijenti kojima smo dali uputnicu za internista kardiologa bez naznake hitno, jer znam da će vas primiti kroz mjesec i pol i da to vaše stanje može to tolerirati i neće vam se ništa pogoršati. Ako se pogorša ili ćete doći meni ili ćete nažalost morati hitnu zvati. Dakle, vi ćete otići i dogovoriti se i sad pacijentica dolazi na šalter u jednu od ustanova gdje sestra ili šalterska službenica kaže, i gospođo kaže, tek vam je za dva mjeseca termin, ali vratite se doktor, nek samo napiše hitno. Ako to napiše, vi odmah dobivate sutra pregled. I meni takih tri pacijenta dnevno dolaze u ambulantu tražeći da promijenim svoju indikaciju, u indikaciju hitno, i time zakinem one ljude kojima je zaista hitno u tom trenu. I sad nas ima od krvi i mesa. Mene koji sam zločest, pa sam ću reći otkud vam to pada na pamet. Neko dijete zbog vas neće doći na vrijeme na pregled jer će čekati red čekanja. A imamo isto tako kolega koji će nažalost popustiti jer imaju mali broj pacijenata jer na tom terenu ne živi puno ljudi. Ako ode još ta obitelj od njega, on neće imati od čega sebi plaću isplatiti i on će jednostavno popustiti. I tu dolazimo do dijela sustava koji nama daje jednu veliku ulogu, ali je isto tako jako nezahvalan u situacijama kad mi moramo učiti pacijenta njegovim pravima na prebijanje preko koljena. Jel? Da se na vas primjene ta prava u negativnom kontekstu, vama ne bi bilo pravo. A to je sve polazi od toga što naši pacijenti i osiguranici HZZO jednostavno nisu upoznati s time kako sustav funkcionira, koje su ovlasti i mogućnosti obiteljskog liječnika i ostalih u sustavu i da donekle barem nauče procijeniti što je trenutno vrlo značajno u njihovom zdravstvenom stanju, a što je manje bitno
bitno za hitno rješavanje. Jer neki jednostavan problem nekome može biti izuzetno bitan u tom trenu. Porezala je prst domaćica koja ne može za krstitke napraviti kod kolače. To je strašna stvar jer svi očekuju ne znam šta. A nekoj osobi koja radi dešnjake s drugom rukom može mjesec dana čekati da to prođe. Hoću reći, trebamo u sustavu više sudionika koji će naučiti pacijente njihovim pravima i trebamo više povjerenja, ali i više vremena kod obiteljskog liječnika. Ali i pacijente njihovim obvezama. Ja se uvijek na to vraćam jer mislim da bez toga nema prava. Ja nemam prava. Nemamo mi novaca dati sva moguća prava bez obveza. Tako je. Ne možemo dati sve lijekove za dijabetes dijabetičarima koji će sa strane... Sad ste me lagano odveli u lijekove. Evo, o lijekovima, prvo, ne, imam samo jedno kratko pitanje. Recimo, kada liječnik, ja odem privatno liječniku jer ne mogu čekati 2 mjeseca ili 3, platim 400 kuna, pregledi sve i on mi napiše... Dobro ste prošli ako 400, pregledi sve. Mislila sam konzultacije. Dobro. Mislila, ako je ultrazvuk još 400 kuna, pa ako je ovo, do 1000 kuna plati se privatno. Dobro. Ali takva je situacija da idete i da čovjek zato uvijek iz nađe neke džepove i napravi taj pregled. Ne svi, nažalost, i meni jako žao. Jedna digresija. Kad zdravlje izgubimo, onda tek shvatimo koliko je nevjerovatno vrijedno i onda bi sve dali da ga vratimo. Tako da to mladi koji ste zdravi imajte jako na umu. I sada šta se dešava? Liječnik je sve napravio kako je privatno i ja dolazim. On meni prepiše lijek, pa mi prepiše preporučim lijek, preporučim ono. I sad ja u stvari moram ići svom obiteljskom liječniku. Ne morate. Vi možete na osnovu tih preporuka, on bi bio dužan vam ispisati i privatni recept da ga kupite. I isto tako možete otići u bilo koju ustanovu koju radi, recimo da je preporučio ergometriju, vi možete u bilo koju ustanovu koja ima kardiološku dijagnostiku, ergometrija znači na biciklu ili na traci trčanje, snimanje srca EKG-om da se vidi da li podnosi opterećenje i vi bi trebali platiti, ne znam, mislim da bolnička ergometrija košta nekih 200 kuna, jeftinije nego u privatnoj praksi, trebali bi red čekanja ili ako bolnica izvan ugovorenog vremena s HZZO može naplaćivati usluge, možda dobijete i ranije termin i to obaviti. Ali šta se događa? Naravno da pacijenti žele proći kao i svaki hrvatski građanin hoće proći što jeftinije. I onda on želi unutar sustava zdravstva napraviti barem ono što može napraviti. Ima pravo. I šta se onda dogodi? Onda dolaze sa tim nalazom obiteljskom liječniku koji onda postaje arbitar, sudac. I to je jedna užasna uloga. Tim više što je ovo jedan problem kad vi sa nekim problemom odete sa svojim razlogom, a drugi problem je recimo firme koje ugovore sistematske preglede sa nekom ustanovom i tamo dobiju takve nalaze na kojima ima svega i svačega. I sad kad vi zaista imate neki problem, a ja znam da sam pokušao vas obraditi u državnom sustavu, pa ste trebali čekati 2 mjeseca na kardiologa, pa ste vi otišli i to napravili i onda ću ja s vama porazgovarati o tim preporučenim pretragama i lijekovima i zajedno ćemo odlučiti što je nužno, što nije. Isto tako meni je ovlast da ja vas odbijem u nekim od tim stvarima, jer nažalost zna se dogoditi da vi već imate neko postojeće stanje koje kolega koji vas je pregledao iz drugog dijela privatnog sustava možda nije znao ili nije upućen u to i ja vam mogu reći da to ne bi trebali koristiti. Ali pogledajte samo ovo strašnu stvar što se nama događa sa sistematskim pregledima. Dakle, u hrvatskom sustavu znate da imaju firme, pogotovo državne, koje godišnje imaju pravo 500 kuna valjda po osobi organizirati sistematske preglede. Meni je prestrašno da se to kroz sustav zdravstva kod obiteljskih liječnika ne radi. Mi bi to za puno manje novaca mogli napraviti i dalje bi obrada išla cijela kroz sustav. I pratilo bi se bolje i više bi se znalo. Ali dobro, ode recimo u nekoj poliklinici se dogovori, napravi se sistematski pregled, sad čovjek je recimo zdrav, nema nekih posebnosti, ali kolega koji je pregledao ga u toj ustanovi napiše smatram da bi trebalo napraviti ultrazvuk abdomena, hormone štitnjače i tako jedno 4-5 pretraga. I vi meni dođete i to mi donesete i ja vam moram reći ako ne nalazim kliničku indikaciju za obradu ili sumnju za obradu, ja vam ne mogu to izdati, jer to su uputnice praktički za prošireni sistematski pregled. A u Hrvatskoj sistematski pregled u sustavu zdravstva je točno propisan u kojim dobnim skupinama i što obuhvaća. To bi isto tako, karikiram, značilo sad da cijela hrvatska populacija ode na sistematski pregled magneta cijelog tijela. Kužite? Dakle, svi ste došli s nalazom nekoga koji je rekao mislim da bi trebalo napraviti magnet cijelo tijela, ja bi po nekom automatizmu trebao napisati uputnicu za to i sad vi meni recite ima li to smisla. Osim toga, mnoge pretrage su jako štetne. Još ćemo se na jedan telefon javiti. Poštovanje, izvolite. Dobar dan, da li se čujemo? I odlično. Ja vas želim jako, kako se zove, lijepo pozdraviti. Moram odati priznanje liječniku da ga je
em lijepo gledati, ali još ljepše slušati. Hvala. S obzirom idem da... Idem ja ovo vam, vi što... njega gledajte. Recite. Ne, idem ja van, vi njega gledajte. Aha, dobro, ne, mogu i vas gledati. I vi ste mi, ali sad mi je trenutno liječnik u fokusu. Odlično. I moram priznati da sve što je ispričao u teoriji mi zvuči jako, jako dobro. Uh-huh. I za pacijenta i za sama liječnika i većine stvari koje ste rekli se slažem. Međutim, smatram da u današnje vrijeme bi spominjali ste odgovornost pacijenata. Pa između ostalog sam ja osoba koja želim preuzeti odgovornost za svoje zdravlje. Međutim, liječnik mi to ne omogućava. Zbog čega? Zato što ima onih jednu minutu vremena, pa mi ne može objasniti sve posljedice uzimanja terapije ili ne uzimanja terapije ili bilo čega drugoga da bi ja donijela nekakvu odluku. To je ono što mene kao pacijenta koji plaćam inače u mirovinskom preko 2000 kuna svaki mjesec, jer mi je tafa plaća, pa si moram država to uzima, ne mogu dobiti osnovnu uslugu bilo u bolnicama, bilo kod liječnika opće medicine. I ono što sad meni se zapravo postavlja pitanje kako to zapravo riješiti. Ja razumijem da liječnici imaju problem, ali ne razumijem zašto to ne rješavaju, zašto se ne dignu na noge, pa ne traže veća prava. Ja kao pacijent ne mogu za njih tražiti veća prava, ali ću ih podržati u tome. Evo, hvala vam na tome. Ja vas pozivam ovako. Mi smo se u ove 3 godine postojanja KOHOM-a dizali na noge već, uglavnom stojimo, ne sjedamo. A s druge strane, ovo što ste rekli je na kraju pogrešno. To je osnovno, naš je problem sa stručnog stanovišta. Nama 3 minute nisu dovoljno za pacijenta. A vaš je problem što vi to plaćate i ne dobivate nikakvu uslugu. Iako vi morate znati da vaš obiteljski doktor od vaših 2000 kuna dobije 6 kuna vjerojatno mjesečno. Dakle, tražimo zajedno od politike da nam stvori uvjete da 20 minuta minimum ima pacijent za pregled kod obiteljskog doktora. To je minimum minimuma. Zapadna Europa ne poznaje manje minutaže, a bez toga mi ne možemo jedni i drugi kvalitetno funkcionirati. To ne može bez većeg broja doktora u obiteljskoj medicini. Ne može. I bez toga da se povećaju timovi sa 1 sestre na 2 sestre, na administratora, na više. Ja vam moram nešto kazati. Ja sam pročitala intervju doktora Gabrića. Uh-huh. Ja njega jako cijenim. Mislim da je jako racionalan. Kako god ti bili protiv ili ne protiv njega. Doći će u ovu emisiju jednom da mi to malo pročeškamo s druge strane. Ne ulizničkim nekome, nego baš otvoreno. Kad je on kazao, nije istina da nama nije rekao za lom, nije rekao za liječnike obiteljske. Zato što zna da nije u obiteljskoj, on to govori za drugi dio. Nije istina da mi nemamo liječnika, samo to nije dobro riješeno. Organizacija. Organizacija i neki ne rade dovoljno, neki se ubiju, a svi su tu negdje stimulirali i slično. Nećemo Sonja, sada... ja bi vama i slušateljima i gledateljima našim... Nama je još 5 minuta. Do kraja? Da. Odlično. Onda moramo onaj problem za refundaciju lijekova. Pa upravo ja lijekove čekam. Svi pacijenti bi trebali znati, ja se nadam da će svi reći o tome, obiteljski doktori u Hrvatskoj kad dolaze na radno mjesto moraju uključiti karticu i sestra i doktor. I kad završe isključiti karticu. Kad se naknadno spajaju popodne, ja napravim kućnu posjetu, od kuće se spojim da upišem šta sam našao i propišem terapiju, opet se spajam. Ja samo pitam, zašto u bolničkom sustavu imamo sustav koji ne zna kad ko gdje radi? Imamo zdravstvene kartice koje mogu biti ključevi, koje moraju biti kad neko na nekom radilištu radi uključene. Riješili smo puno nedoumica i sumnji. Da. Evo, ja znam da neko sluša, jer ovu emisiju sluša i struka, tako evo, doktor Malan, to vam moram reći, imaju dosta pohvala i vole slušati ovu emisiju, jer mi razgovaramo ljudski. Mi ne razgovaramo jako stručno, razumije se, sjajno. Evo, ali ajmo se vratiti na lijekove. Lijekovi su meni jako važni. Znači, kod nas postoje lijekovi koje čovjek mora kupiti, koje ne može imati na listi. Evo, sad će staviti jedan lijek za Alzheimer na HZZO. Zar mi zbilja sve toliko dugo trebamo čekati da se nešto odobri, da birokracija tako sporo radi? Što je tu tome uzmanje? I kako vi s tim, uopće refundiranje tih lijekova koje vi propišete, imate li vi pravo sve prepisivati? Sve sam rekla u jednom pitanju, puno, sad je vaše. Što se tiče samih lijekova, to je ogroman kupus, bih rekao.
tu je toliko koplja za lomljenje da jednostavno ako neka jaka osoba ne dođe, ja mislim tu primarno na ministra našeg i kaže hoću da se taj sustav tako i tako uredi, do promjena puno neće biti. Ono što nama fali jesu ne kliničke smjernice za potrošnju lijekova, nego financijske smjernice. Da HZZO kaže, dakle, struka je dala kliničku smjernicu za liječenje dijabetesa. Prvo ovo, pa onda ovo ako ne djeluje, pa ovo. I ko tako radi, radi u skladu lege artis, kako se kaže, po pravilima struke. Ali HZZO ima ovoliko novaca koliko u čašu stane vode. A kliničke smjernice pokrivaju jedan ogroman kazan vode. Jel? I ove financijske od HZZO-a ne mogu ovo sve pokriti. Onda je HZZO po meni dužan zajedno sa strukom sjest i napraviti ono što košarica usluga, ono što državno osiguranje plaća, to ćemo platiti. Ono što je sad situacija, koliko god uzeli u obzir ono što ste rekli, imamo pravo na sve, a ne možemo baš sve uvijek ostvariti, u Hrvatskoj po listi lijekova pacijenti u Hrvatskoj imaju zaista dostupno ogroman dijapazon liječenja za sve bolesti. Ajmo malo požaliti. Mi, ono što kažete, novi lijekovi kasnije dolaze slično. Ja se ne bih baš skroz time složio. Je nekih usporenja bilo jer su racionalizacije maksimalne da se skrati potrošnja. Ali u Hrvatskoj 3 milijarde kuna je potrošnja lijekova, a pogledajte šta troši ostali dio proračuna. Odnosno, obiteljska medicina je 3,5% proračuna i slično. Morate kako refundirati? Evo, zadnju rečenicu. Oni mi kažu 2 minute. Postoji, često se susrećem s ovim problemom koji mislim da pacijentima ću sad pomoći, nadam se da ću pomoći, pokušajte to napraviti. Dakle, kad odu na konzilijarni pregled u bolnicu ili nekom specijalistu koji je ugovoren u bolničkim ustanovama javnog zdravstva i dobiju preporuku za neke lijekove. To ne znači da su svi ti lijekovi besplatni na listi lijekova. Naime, mi u obiteljskoj imamo često problem onda objasniti pacijentu da recimo ovaj lijek koji je preporučen mi možemo propisati, a ovaj ne možemo jer nije za tu dijagnozu. Pa onda znaju pitati, pa promijenite mi dijagnozu. To je nemoguće, to su nebulozne stvari. Jel? Ali šta, kad postoji nalaz od kolege iz bolnice koji je preporučio da je to apsolutno nužno za terapiju tom pacijentu, pacijent to može kupiti, uzeti R1 račun sa svojim OIB-om i onda sa tim nalazom kopijom, sa računom, otići u područni ured HZZO-a i putem zapisnika tražiti refundaciju ili od svog doktora tražiti da ga pošalje na povjerenstvo HZZO-a da dobije refundaciju. Ako je na nalazu napisan taj lijek, cijelu vrijednost lijeka pacijent mora dobiti. E, to je za završetak tako, ipak znači, nešto dobro. Znači, suze, Andol 100, aspirin, protekt, eto. To sve. Doktor Malnar, hvala vam lijepo. Nama bi trebalo još jedan sat, pa ćemo se sastati za jedno mjesec, dva, može. Dobro. A vi kroz KOHOM sve napravite ovo što su problemi. Daćemo se. Evo, ja, dragi gledatelji, vas pozdravljam. Vi znate, ponedjeljkom i četvrtkom su uvijek konzultacije o prehrani, o debljini na Trgu Francuske Republike 11. Dođite, dobro ste došli. Ovo je vaša knjigica koju ćete naći u ambulantama, čak i u ambulantama liječnika, jer mi smo to distribuirali. Sljedeći put vas čekam na jednoj vrlo interesantnoj emisiji. Govorit ćemo o uvođenju građanskog i zdravstvenog odgoja u škole, da vidimo super, evo, doktor Malnar kaže super i ja kažem super. Budite u svoje, postavit ćete i pitanja ravnatelju Agencije za odgoj i obrazovanje profesoru Filipoviću. Vidimo se u sljedeću srijedu. Hvala vam što ste bili danas i bili ste vrlo aktivni gledatelji. Hvala vama. Hvala vama još jednom.